Grad Doboj već gotovo dvije decenije nalazi se u nemilosti republičkih vlasti, a to će biti motiv više da se na narednim opštim izborima ostvari što bolji rezultat kako bi se pomoglo gradu Doboju. Srpska demokratska stranka u 46 srpsko naseljenim mjestima izlazi sa svojim listama. To su sigurno kvalitetni ljudi, domaćini koji će se naći na odborničkim listama Srpske demokratske stranke i narod će imati priliku da ih bira i da budu izabrani. Ja sam siguran i uvjeren u objedljivu pobjedu Srpske demokratske stranke na izborima za savjet mjesnih zajednica. Veliku važnost Gradski odbor Srpske demokratske stranke pridaje izborima za savjete mjesnih zajednica koji će se održati naredne nedjelje. Bila je i tačka dnevnog reda koja se odnosi na aktualnu političku situaciju gdje smo mi našim delegatima ukazali na položaj koji Vlada Republike Srpske odnosi se prema Doboju, Ministarstvu unutrašnjih poslova i sve ostale relevantne institucije koji Doboju na određen način ne priznaju i vrši pritisak i torturu stalnu zbog razloga što Srpska demokratska stranka vlada i pobjeđuje ovdje u gradu Doboju. Sjednica je završena svečanim ručkom u čast još jedne uspješne godine za dobojski SDS.